To se može vidjeti po ovim štalama. Postoje mjesta koja ne traže mnogo riječi jer govore sama za sebe. Mjesta gdje priroda smiruje čovjeka, a tišina liječi dušu. Jedno od takvih mjesta su Repovci, selo smješteno nedaleko od Konjica, u podnožju planine Lisin. U ovom videu vas vodim u Repovce da zajedno prošetamo kroz njegove pašnjake, zavirimo u prošlost starog grada Lisa i osjetimo duh jednog hercegovačkog sela. Ima sad blizu 130 krava i jedno 1000 ovaca. U ovom selu? Vi ste baš onda možda najjači u Bosni i Hercegovini. No, sigurno selo najjači u Bosni i Hercegovini. Evo vidiš gdje je bio rezervoar. Odavde i odavde su bile cijevi, ona je dole bila. Znači dole je bilo to za struju glavno? Jeste. Evo ovdje je prihod vode je bio. U srcu Hercegovine, nedaleko od Konjica, podnomoćne planine Lisin, smještilo se selo Repovci. Od grada Konjica je udaljeno 19 km, mjesto tišine, čistog zraka i ljudi čije se gostoprimstvo pamti dugo nakon odlaska. Ovo nije selo kroz koje se samo prođe. Repovci su selo u kojem se zastaje, gleda, sluša i osjeti. Već pri samom dolasku pogled se zaustavlja na valovitoj zaravni, prostranoj i otvorenoj, kao da je priroda ovdje odlučila dati predah svakome ko naiđe. Blizina magistralnog puta omogućava lak dolazak, a čim skrenete prema Repovcima imate osjećaj da ste zakročili u drugi svijet. Svijet mira, zelenih pašnjaka i planinskih vidika. I evo na samom ulazu u selo se nalazi ovaj stečak ovdje. Postoji još jedna nekropola stečaka ovdje gore iznad, tačno na ovom brdu gdje imate veću lokaciju sa više njih. Ali evo ovaj. Planina Lisin bdije nad selom kao tihi čuvar prošlosti. Njeni obronci, prekriveni travom i šumom, idealni su za duge šetnje i planinarske ture. Sa svakim korakom pogled se širi prema okolnim planinskim vrhovima koji se nižu jedan za drugim. Mnogi kažu da su Repovci raj za izletnike i nisu daleko od istine. Ovdje dolaze oni koji vole hodati preko idiličnih plašnjaka, slušati zvuk vjetra i gledati kako se oblaci skoro pomjeraju iznad planina. Bilo da dolazite automobilom, biciklom, džipom ili pješke, Repovci vas dočekuju jednako srdačno. Ako iz sela odete, a niste probali repovački sir, kao da niste ni bili ovdje, uz sir tu su domaći pekmezi, medovi, mliječni proizvodi, čajevi, džemovi i sokovi od borovnice i brusnice. Sve nastaje u domaćinstvima gdje se tradicija prenosi sa koljena na koljeno, a svaka tegla i svaki komad sira nosi dio duše ovog kraja.
Iznad sela na Kraškoj uzvisini nalaze se ostaci starog grada Lisa. Njegova historija seže još u ilirsko doba, nastavlja se kroz srednji vijek, a zatim i u osmanski period. Danas su vidljivi tek skromni ostaci zidova građenih u Krećnjačkom alteru, fragmenti keramike i prirodne stijene koji su nekada činile snažan odbranbeni sistem. Prema osmanskim popisanim izvorima, selo Repovci se nekada nazivalo Podlisje, što jasno govori da je grad nosio ime Lis, a Podlisje današnji Repovci. Ovdje se nekada živjelo u sjeni utvrđenja pod zaštitom kamenih zidova i prirodnih litica. Evo u Repovcima kaže ovaj čovjek da je ovdje prva hidrocentrala bila na ovim krajevima. Jeste. Dok u Konjicu nije bilo centrale, u Repovcima je bila centrala isto. To je ovdje, jel? Evo, sad ću ti ja kazati gdje je bio, gdje su bile cijevi, gdje je bilo sve. Evo vidiš gdje je bio rezervoar. Odavde i odavde su bile cijevi, ona je dole bila. Znači dole je bilo to za struju glavno? Jeste. Evo ovdje je prihvat vode je bio. Ja? Izbetoniran, izdiran, evo vidiš. Jeste, sve se vidi. Samo su naru ovdje, to su bile ovakve cijevi, željezne. A potok ovdje gore izvire, jel? Potok izvire gore, vidiš gore gdje izvire u gradini. Ja. Gore, to, gore. I za one stijene lijevo u onome uvodu gore. Ja. Ali evo išta se čuje tu, znači to je taj nagib koji je bio. Eksport je tu bio. A gdje mi recite sad, koliko ima sad ovdje trenutno ovaca i... Ovdje ima sad blizu 130 krava i jedno 1000 ovaca. U ovom selu? O, vi ste baš onda možda najjači u Bosni i Hercegovini. No, sigurno selo najjači u Bosni i Hercegovini sa 130 krava? 130 krava. Evo sad ti garantiram život. Svaka čast. O, jeste sigurno. 1000 ovaca. Eno ti moji tamo krava i pustio i da pasu, imam 2 uštane. Da. Evo ih sad si vidjeti. Znači selo baš poznato što se tiče struje, što se tiče prezimena koja završavaju na beg, jel? Ja. Znači sve begovi bili. Evo ti tamo moji krava. Pusti mi ovako polođi. A znači ovdje se sudaraju 2 potoka, od ozgo jedan ima... 3, jedan od ozgor i ovaj. Kako se zovu ti potoci? Ovo se zove Česma, ovo se zove Ciganske lazine i ovo se zove Bijelo vrelo. Bijelo vrelo. Bijelo vrelo je najjači, jel? Najjači je bilo. I ovdje ti je bilo groblje, cigansko groblje je ondje bilo. Ja. Pa u većini sela u Bosni i Hercegovini koja obilazim, na svakom lokalitetu negdje ima to cigansko greblje. Evo, na primjer, sad sam zadnju snimao Vijaku. Tu su cigani dolazili, kampovali na tom dijelu. Evo, sad dođe da ti kaže, evo ovdje. Ja. Kad bi cigani dođi, ja. Evo ovdje. To bi bio... I pogledajte koje je bogatstvo. Znači, kroz selo teku 3 potoka.
ova voda se sigurno pije. I ja mislim da je ovo ostatak od tog jednog mlina. Znači imate ovdje jedan potok i odozgo jedan i još jedan ispod dole. U samom središtu sela, na mjestu zvanom Mlinište, nalazi se džamija, duhovno središte Repovaca. Na tom mjestu nekada su bili mlini Beglerovića i Husenbegovića, a danas je to vakufsko zemljište koje svjedoči o kontinuitetu života i vjere. Današnji izgled džamija je dobila oko 1850. godine, kada je obnovu ili ponovnu gradnju započeo Mustajbeg Alibegović, a dovršile džematlije zajedničkim sredstvima. Prema narodnim predanjima, prva džamija je na ovom mjestu izgrađena još sredinom 18. stoljeća. Džamija je kroz historiju više puta popravljana, ali je 1985. godine izvršena je temeljna obnova kada je drvena munara zamijenjena betonskom, visoko oko 18 metara. Godine 2008. urađen je potpuno novi interijer, a 2023. godine potpisan je sporazum o potpunoj rekonstrukciji džamije. Repovci zajedno sa naseljima Tuhobić, Hasanovići, Barmiš, Stojkovići, Gobelovina i Bulatovići čine jedan džematski odbor. U selu se osim džamije nalazi turbe te ruševine dvije stare kule, nijemi svjedoci vremena kada je ovaj kraj imao strateški životni značaj. Repovci nisu selo velikih riječi, ali jesu selo velikog mira, mjesto gdje priroda, historija idu ruku pod ruku, gdje se prošlost osjeti u kamenu, a sadašnjost u osmijehu domaćina. Ako tražite mjesto gdje ćete odmoriti dušu, napuniti pluća čistim zrakom i posjetiti se jednostavno starih vremena, Repovci vas čekaju i kada jednom dođete, dio vas će uvijek ostati ovdje, podno Lisina. Prema popisu stanovništva iz 1991. godine u selu je živjelo 193 stanovnika, od toga 188 Bošnjaci, 3 Srbi i 1 nepoznato. Prema popisu stanovništva iz 2013. godine u selu je živjelo 137 stanovnika, od toga 136 Bošnjaci i 1 nepoznato. Selo Repovci podsjećaju da prava bogatstva nisu u velikim gradovima, već u mjestima gdje se čovjek može zaustaviti, udahnuti i pronaći sebe. Ako vas put ikada nanese ovim krajem, ne prođite, svratite, upoznajte ljude i osjetite duh sela koji tiho, ali snažno ostaje u srcu. Hvala vam što ste bili dio ove priče. Ako vam se video svidio, podržite kanal lajkom, podijelite ga i zapratite Amel Beširević Bih, kako bismo zajedno nastavili čuvali priče o našim selima i zavičajima.